Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, reče Isus mnoštvu: Nadalje, kraljevstvo je nebesko kao kad mreža bačena u more zahvati svakovrsne ribe. Kad se napuni, izvuku je na obalu. Sjednu i skupe dobre u posude, a loše izbace. Tako će biti na svršetku svijeta. Izići će anđeli, odijeliti zle od pravednih i baciti ih u peć ognjenu, gdje će biti plač i škrgut zubi. Jeste li sve ovo razumjeli? Odgovore mu: Jesmo. A on će im: Stoga svaki pismoznanac upućen u kraljevstvo nebesko sličan je čovjeku domaćinu koji iz svoje riznice iznosi novo i staro. Kad Isus završi sve ove prispodobe, ode odande. Poštovani slušatelji, današnji evanđelski odlomak govori nam o svršetku svijeta i o potpunom ostvarenju kraljestva Božjega. I Isus nam taj događaj donosi u jednoj slici ribara koji nakon ulova riba u mrežu razvrstavaju ribe, pa onda dobre stave u posudu, a loše bace na stranu. Tako će i ljudi biti konačno razvrstani na dobre i na zle. I crkva nas želi pripremiti da jednom budemo razvrstani u dobre ribe, to jest da možemo biti dionici vječne radosti Božjega kraljevstva. I dobro je danas reći koju riječ o oprostima što ih crkva u ime Kristovo nudi nama vjernicima, jer danas se u mnogim župama, osobito onim franjevačkima, slavi Gospod Anđela ili takozvano Porciunkulovo i može se primiti milost potpunog oprosta, porciunkulovski oprost. Kada govorimo o oprostima, o milosti potpunog oprosta, o čemu se tu točno radi? Podsjetimo se na nauk crkve koji govori da nam Bog u sakramentu pomirenja, to jest u svetoj ispovjedi, oprašta teški grijeh i vječnu kaznu teškoga grijeha, smrtnoga grijeha. Ali ostaju neke posljedice tog grijeha, ostaju vremenite ili privremene kazne koje čovjek mora, pod navodnicima, odraditi i spaštati. Da bismo to bolje razumjeli, povući ćemo paralelu sa situacijom kada čovjek, primjerice, slomi nogu. Evo, to je teška povreda, tako i teški grijeh slama dušu. A onda liječnik izvrši operativni zahvat, složi kosti kako trebaju biti. Tako Krist, liječnik, preko ispovjednika, svećenika, operira dušu, složi ju ponovno. Ali treba jedno vrijeme za oporavak te noge kako bi čovjek mogao ponovno sasvim normalno hodati. E tako i nakon teškog grijeha treba jedno vrijeme čovjeku da dođe k sebi, da se oporavi. Jer grijeh ostavlja neke posljedice. Grijeh nam veže dušu još više za ono zemaljsko, jača tu navezanost nezdravu, negativnu na stvorenja, a slabi vezu s Bogom. I u tom smislu zato je važna pokora koju činimo kroz molitvu, kroz dobra djela, djela milosrđa i slično, čime zapravo vraćamo svoju dušu u kondiciju, u formu ljubavi prema Bogu i bližnjima. I trebali bismo doći do savršene forme ljubavi, do savršene kondicije duhovne, do stupnja savršene ljubavi prema Bogu i ljudima kroz ovaj život, a ako do kraja zemaljskog života u tome ne uspijemo potpuno,
ali smo bili na tome putu, evo onda nakon smrti slijedi proces čišćenja duše kroz svojevrsnu čistilišnu patnju ljubavi, kojom Bog tu dušu čovjeka u čistilištu malo pomalo svojom ljubavlju, vatrom svoje ljubavi, pročišćuje i uzdiže do stupnja savršene ljubavi, do stupnja rajske ljubavi, do raja. Oprost koji možemo primiti danas, kao i u nekim drugim prigodama, oslobađa nas i od tih posljedica grijeha, čija nam je krivnja već oproštena u sakramentu pomirenja, dakle, od vremenitih kazni za grijehe. To je kao čudo Božje ljubavi kojim bi slomljena noga odjednom postala potpuno zdrava, te ne bi trebala više uopće niti oporavak. To je kao poljubac Isusa Krista tvojoj duši. Ako ga iskreno tražiš i ljubiš i želiš biti njegov, njegova, evo on te potpuno odriješio od svih spona koje su ostale nakon nekih težih grijeha. Sveti Franjo doživio je u toj crkvi Porciunculi, Gospe od anđela, jednu posebnu milost Božju, milost Božje ljubavi, i zamolio je Gospodina da svi koji dođu u tu crkvu zadobiju milost tog potpunog oprosta, što je onda i Papa odobrio, a kasnije je crkva protegnula na sve bazilike, svetišta i na sve župne crkve, kako one franjevačke, tako i dijecezanske i sve župne crkve. Da bismo primili milost potpunog oprosta, potrebno je da se ispovjedimo, da sudjelujemo na svetoj misi i pričestimo se, da izmolimo Oče naš i vjerovanje i molitvu na nakanu Svetoga Oca po vlastitom izboru, i ono najvažnije, da imamo ispravan stav srca pred Bogom, ispravan stav duše, da želimo ići putem obraćenja i da odbijamo svaki grijeh, kako teški, tako i one laki. Evo, ko ima takav stav srca i iskreno želi ljubiti Gospodina i slijediti ga, biti mu vjeran pa i onim malim stvarima, dobiva milost potpunog oprosta, i to se može dobiti kroz cijeli ovaj dan, 2.8., a također još se i 1.8. od podneva moglo nadalje dobiti, ukoliko se, dakle, pohodi neku župnu crkvu, svetište, baziliku. Pa vam, dragi slušatelji, od srca preporučam da to učinite i tamo izmolite navedene molitve i da zauzmete još više i jače i snažnije taj stav srca, stav potpune ljubavi i predanja Gospodinu, a zagovor Marije, Gospe, Anđeoske, pa i Svetog Franje neka vas sve prati, jača i čuva na Kristovom putu. Amen.